Draga djeco, dobar dan. Nalazimo se u prostoru Gradske knjižnice Zadar i vi sudjelujete u novoj radionici malih biologa. Što mislite, zauzima li zrak prostor? To jest ima li on neki svoj volumen? Danas ćemo to pokušati saznati upravo kroz ovaj pokus za koji nam je potreban najjednostavniji materijal. 2 čaše različite veličine, ne morate imati ovako veliku laboratorijsku čašu kao što je imam ja, dovoljna je neka možda malo veća staklenka, voda i neka prehrambena boja, ali ako to nemate može vam poslužiti tempera ili vodena bojica. U manju čašu postavit ćemo neki izgužvani komad papira i stavit ćemo ovako u donji dio manje čaše. U veću čašu ulit ćemo nekoliko centimetara vode, obojat ćemo sa nekom prehrambenom bojom ili rekla sam ako nemate možete se poslužiti uz pomoć tempere ili vodene bojice. Sada ćemo malo promiješati boju, a boju smo stavili samo zato da bi bio veći kontrast bijelom papiru i da možete pratiti što se događa. Sada ćemo malu, to jest manju čašu u kojoj se nalazi zgužvani papir postaviti u veću čašu u kojoj se nalazi obojana tekućina. Promotrite što se događa. Što mislite? Hoće li papir u manjoj čaši biti mokar ili suh? Idemo provjeriti. Uzet ćemo papir tako da možemo obrisati rub čaše. I pogledat ćemo kakav je papir u maloj čaši. Papir je suh. I ovim smo pokusom dokazali da zrak zauzima prostor. Eto, draga djeco, ako vam se svidio ovaj pokus, mislim da ga vrlo jednostavno možete pokušati napraviti kod kuće, pa nam se javite, pišite nam, pošaljite svoje fotografije i komentare na napravljeni pokus i srdačno vas pozdravljamo do sljedeće radionice malih biologa. Draga djeco, ako su vam se svidjeli pokusi koje ste vidjeli i možda napravili sami kod kuće u radionicama malih biologa, nadamo se da ste se zainteresirali za područje prirodoslovlja, posebno za područje biologije, a puno više toga možete saznati istraživanjem u knjigama koje možete naći na dječjem odjelu Gradske knjižnice Zadar. Pozdrav!